Pa da, dobro, sve vi. Odlično, sve u redu, malo smo kasnije, ali dok nema, ali sve iz Zagreba. Kod nas u Slavoniji sve pomalo. Jel? Onda, glavno su mi na Zagreba. To je uvijek, poslije u stvari uvijek. To su kilometri. Ko vodi ovo? Tehničke podatke, da. Ajde da malo ostaje da znamo, znači to je sve skupa. Mi se hvali. Sustav javnog navodnjavanja Orudica ima maksimalni kapacitet 288 litara u sekundi. Sustav se sastoji od dvije crpne stanice, jedna je preko nasipa, gdje postoji pet pumpi koji stavsku vodu prebacuju u taložicu. Ta voda se tu stavuši se vulj i nakon toga iz retencijskog bazena tri pumpe guraju, odnosno guraju vodu u 14.300 metara cjevovoda, različitih profila, osnovni profil je 500 mm. Na cjevodu je ugrađeno 134 okna, gdje se onda potrošači mogu se početi da okna. Do sad je potrošeno nekih 90.000 kubika vode i trenutno se vuče nekih 75 litara u sekundi. U grubu, znači to je to, znači sistem je prošle godine otvoren. Koliko ljudi ima koristiti? Pa 134 okra imaju gdje se mogu svi prikupiti, učiti obično po tri potrošača se po okru. Neka projekcija da je 400 dinja. 101 potpisani predugovor prije početka gradnje 2017. godine. Neki dio ljudi je umrono, taj broj korisnika ostaje isti, ta proizvodnja ostaje zapravo da ne znači tradicijskog obiteljima, tako i ljudi su odlučili ostati u Orudici. I tu su sve njihove oranice, sve sve. Veliki podršak. Prošli smo čak pored nekih. Da, da, da. I sada, to je gospodine premijeru, sitan mali obiteljski posjed, dakle prosjeka manje od 3 hektara. A od zato se radi... A što oni imamo tu? Radi se od sve vrste ovoga povrća. Povrtlajstvo, povrtlajstvo, da. Posinjače, dakle, kako se sve radi. To je možda jedinstvena prilika, da ja kao sin Orubice za godine u mjesto i pogodičanog priča korisnika Hrvatskoj vladi vama osobno na razumijevanju i naravno evo, da ne mislimo stati sa ovime, a predvidimo sljedeću aktivnost evo, u projektiranju i izgradnji buduće povrtarske zone gdje bi sve te robe primili neko prvo vrijeme i plasirali prema tržištu koje će više platiti. Dakle, to je proizvod završeno tržište za. I naravno ono što je još i više, dakle nekakav više stupanj finalizacije, stanovita prerada i opet će biti težnje daljnjeg razvoja i napređe novog izgrađenog sustava. Malo hladnjaču i preradu, ja, u trećem stupnju. Projektira se. Kad imate mogućnost, to je nastavak. Da. Znači ovo je što, 35 milijuna kuna sve skupa, 75% je fondovi poljoprivredni, evropski, 18 ministarstvo, država i 7 Načelnik zadovoljan. Tu su mene malo zavljeni. Ali vi niste protiv. Hvala i lipa. Dobro. Da. Super. Ovo jako lijepo. I kad je ovo bilo završeno? Dobili smo upravnu dozvolu 16.9. prošle godine. Jedan dan nakon toga je bila primo predaje. Praktički ovo je prva sezona. Da, prva sezona. Županija je u istog naslova zahvalni predsjedniku županijske skupštine županu, dakle u duhu postojeće legislative, dakle dvije godine će biti moratorij, dakle to je vrijeme u kome će korisnici
kupiti evo tu tehničku opremu bez koje nema navodnjavanja. Tu smo im puno pomogli sa našim potporama male vrijednosti, dakle mjerama županije. U tome vremenu ćemo zapravo napraviti evidenciju i korisnika i 139 kunara. Ono što je najbitnije, dakle očekujemo da će stikamo napraviti po svoje izračune i doći zapravo do te opravdanosti ekonomske i financijske isplativosti u ovom sustavu. Dakle, evo taj primjeren moratorij od 2 godine, dakle očekujemo da ćemo sve posložiti i da ćemo tamo 2024. kada krenemo tržišnu utakmicu biti puno bogatiji u smislu nekih novih sadržaja. O čemu ćemo se nadati. Vi ste stvorili preduvjete da budete konkurentni, to je bit. Znači pravo ulaganje u poljoprivredu. Prošle godine je 10 milijuna kuna, tako, iz proračuna naše županije, a preko 800 milijuna kuna je ulaganje isplaćeno državni poljoprivredni potpora u Brodsko-posavskoj županiji. Preko 800 milijuna kuna. Znači da ulažemo u poljoprivredu. Da, pridružili su vas domaćini, zaista važan projekt, pogotovo u trenutku kada imamo krizu sa prehrambenom industrijom, i koliko je važna i koliko je imperativ proizvodnje ekološke hrane bitan u našem. Evo danas u kontekstu posjeta Brodsko-posavskoj županiji, budući da našu sjednicu Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem održavamo u Okučanima, dogovorili smo sa županom, sa načelnikom, sa našim saborskim zastupnikom i s pročelnikom ovdje zaduženim upravo za projekte poput ovog krasnog projekta navodnjavanja ovdje u Orubici, vrijednog 35 milijuna kuna u 75% financiranja europskim sredstvima kroz, naravno, Ministarstvo poljoprivrede, još doprinos 18% države, 7% županije. Projekt koji, kao što vidimo, je osmišljen na lokalnoj razini i cilj je bio zaista u najbolji i na najbolji mogući način iskoristiti činjenicu da je ova plodna slavonska zemlja ovdje u Savu žedna vode, pa onda jedan ovakav projekt navodnjavanja. Koristimo i prednosti članstva u Europskoj uniji i lokalnu inicijativu i dobru koordinaciju sa ministarstvom i županijom i općinom i naravno na korist naših poljoprivrednika OPG-a za bolje i kvalitetnije povrtlarstvo ovdje u Davoru. A isto tako, evo, pohvaljujem sve napore koji su napravljeni na nizu drugih projekata. Vidjeli smo i novu zgradu općine, investicije u ambulantu, energetsku obnovu škola, suradnja sa hrvatskim vodama, jačanje nasipa na Savi. Prema tome, bitno je da se stvore svi infrastrukturni i gospodarski preduvjeti i za ostanak ljudi, ali i za povratak ljudi ovoga kraja. Iz Davora su brojni lađari, ljudi koji su na brodovima diljem rijeka po Europi, a ovakva dobra konsolidacija općine, unatoč negativnim demografskim trendovima, mislim da svakom od njih predstavlja i motiv da dio onoga što zaradi negdje u inozemstvu uloži ponovno u svoj kraj, jer vidi se privrženost ljudi u ovom prekrasnom dijelu Slavonije. I kako je samo, što se još može učiniti po pitanju snižavanja cijena hrane, mislim sve leti u nebo? Pa mi smo u fazi velike energetske i prehrambene krize, sve je to posljedica brutalne ruske agresije na Ukrajinu, činjenice da se ne može žito izvesti iz ukrajinskih skladišta, silosa. Mi radimo zajedničke napore kako bismo uspjeli osigurati te koridore koji bi ne samo smanjili cijenu, nego bi spriječili glad i neimaštinu i siromaštvo, osobito u subsaharskoj Africi, istok Afrike već sada je u velikoj krizi i tamo ćemo imati ogromne posljedice negativne. Tu vidimo prave efekte globalizacije. A što nas tiče, smatram da svi akteri u lancu, tu posebice mislim na one koji su posrednici i u konačnici trgovci, moraju dati doprinos da cijene ostaju u okviru onoga što je prihvatljivo, jer država može smanjivati poreze, što i čini, može smanjivati različita davanja. Međutim, mi živimo u tržišnom gospodarstvu, nije dobro da u vremenima krize neko koristi tu situaciju, nego obrnuto, svi moramo biti jedinstveni i prebroditi ovaj period, kao što smo prebrodili i ranije krize. To je ključ uspjeha u ovom trenutku, su intervencionističke mjere vlade, kombinacija korištenja sredstava europskih i nacionalnih, ali i jedna solidarnost svih aktera u lancu. Koji ćete projekte danas apostrofirati? Mislite u Okučanima? Pa mi danas imamo izlaganja i ministrice regionalnog razvoja i ministrice poljoprivrede, naše kolege iz Ministarstva rada. Evo, čuli smo ovdje koliko je program Zaželi, jedan po meni najuspješnijih projekata za vraćanje na tržište rada naših gospođa zrelije dobi u
krajevima, naročito ruralnim, gdje inače vrlo teško za njih doći u poziciju zapošljivosti, je bio izrazito uspješan. Mi ćemo krenuti ponovno sa tim natječajima, smatramo da je on dobar za njih i dobar je za sve one koji su potrebni takve vrste skrbi. No, razgovarat ćemo i o svim drugim segmentima ulaganja, osobito u domeni poljoprivrede, u domeni prometne infrastrukture, energetske infrastrukture, i smatram da smo sve što smo do sada učinili za Slavoniju, a to je zadnjih 6 godina, jedan ogroman iskorak u odnosu na ono kako je bilo ranije, i to će u konačnici i naši župani, i gradonačelnici, načelnici, i saborski zastupnici, svi koji će doći u Okučane, danas moći još jedan put vidjeti. Ovo je sastanak nakon malo dulje vremena, jer nas je, kao što smo nažalost svi bili u toj situaciji, ova korona spriječila da nastavimo onim intenzitetom kao što je bilo prije. Ali evo, sada se stvari normaliziraju i nastavljamo dalje fokusirano raditi za Slavoniju u novom višegodišnjem financijskom okviru. Hvala. Hvala lijepa.